Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav u vijestima televizije Jadran. Evo što izdvajamo. Na svečanoj sjednici Splitskog gradskog vijeća nikada veći broj visokih uzvanika. Nakon svečane sjednice potpisani važni dokumenti za razvoj Splita, ali i Omiša. U sklopu proslave Dana grada Splita obilježena je i obljetnica javnog prosvjeda ispred Banovine. U susret Svetom Duji Gradsko vijeće grada Splita je u Hrvatskom narodnom kazalištu održalo svečanu sjednicu povodom Dana grada. Sjednici je nazočio nikada veći broj ministara u vladi na čelu s premijerom Andrejom Plenkovićem. Svečanu sjednicu Splitskog gradskog vijeća s prigodnim programom ove godine je u Splitskom teatru pratio nezapamćen broj visokih uzvanika. Uz premijera Andreja Plenkovića bili su nazočni potpredsjednik vlade i ministar obrane Damir Krstičević, ministar državne imovine Goran Marić, ministrica regionalnog razvoja i fondova Europske unije Gabriela Žalac, ministar uprave Lovro Kuščević, ministar zdravstva Milan Kujundžić i ministrica kulture Nina Obuljen-Koržinek. U Splitu je i Marija Pečinović-Burić, ministrica vanjskih poslova, koja otvara konzulat Kazahstana na Rivi. Okupljenima se prvi obratio predsjednik gradskog vijeća Igor Stanišić, koji se osvrnuo na rad vijeća. Osim rada na sjednicama gradskog vijeća, vijećnici su involvirani u rad raznih radnih tijela i odbora, što je rezultiralo brojnim kvalitetnim inicijativama, kao što su besplatni parking za stanare gradske jezgre, nova odluka o socijalnoj skrbi kojom smo uz brojne novine prvi u Hrvatskoj uveli mjere kojom će udomitelji ostvariti pravo na sufinanciranje dadilja do upisa djeteta u redovni program predškolskog odgoja. Zatim osnivanje odbora za unapređenje i podizanje kvalitete i dostupnosti predškolskog odgoja i obrazovanja u gradu Splitu, koja ima za cilj integraciju što većeg broja djece, i novog modela sufinanciranja koji bi trebao rezultirati izjednačavanjem cijena svih vrtića u gradu Splitu. Nizao je tako Stanišić probleme kojima se konkretno vijeće bavilo na zavidnom nivou komunikacije, kako je rekao, a onda... I onda smo na posljednjoj sjednici gradskog vijeća sve to pokvarili. Ponovno je u vijećnicu pušten duh iz boce u obliku ustaša i partizana koji nam uporno ne daju dalje. Drago mi je da su na mediji čitali lekciju na puštanje sjednice, što bi u budućnosti mogao biti putokaz medijima kako reagirati kada se debata nalik našoj bude odvijala na nekoj sličnoj sjednici, posebno sabornici. Apeliram na sve vijećnike. Apeliram na sve vijećnike da se suzdržavamo takvih rasprava koje ne služe nikome, a ponajmanje građanima koji su nas izabrali. Također sam nezadovoljan što rad gradskog vijeća ne prati moderne trendove i nastavit ću raditi na tome da digitaliziramo rad i da imamo elektronsko glasovanje umjesto ručnog prebrojavanja. Mladi splitski predsjednik gradskog vijeća se u upečatljivom govoru nije suzdržavao istaknuti manjkavosti u radu vijeća. Smatram velikim korakom unatrag to što smo isključili javnost iz rada gradskog vijeća, uskraćujući TV prijenost. Smatram da je u demokratskom društvu 21. stoljeća tako nešto nedopustivo. Istaknuo je izazove koji su pred Splitom u budućnosti poput sanacije Marjana, prometne zagušenosti komunalnog reda, nedostatka parkirališnih mjesta, ali i primjerice velikog broja djece koji će i ove godine ostati neupisani u vrtić. Da Split bude što kvalitetniji grad za življenje poželio je na početku svog obraćanja predsjednik vlade Andrej Plenković i istaknuo projekte na kojima vlada radi zajedno s gradom Splitom. Sanacija Karepovca, koji je bio akutni problem, obavljena je prije svega političkom voljom vas ovdje u Splitu, ali i snažnom podrškom Ministarstva zaštite okoliša. Drago mi je da smo potpisali sve što je potrebno da se dugoročno Centar gospodarenja otpada u Lečevici realizira. Znam da je i župan Boban itekako angažiran na toj temi i mislim da će to pomoći cijeloj Splitsko-dalmatinskoj županiji na dugi rok. Osvrnuo se premijer i na ostale razvojne projekte važne ne samo za Split, već i za županiju. Drago mi je da ćemo uskoro otvoriti i sve ono preostalo što je ostalo na zračnoj luci Split u pogledu terminala, da smo glede državne imovine dali na raspolaganje preko 230 milijuna kuna,
da smo u zajedničkom dijalogu sveučilišta grada i Ministarstva financija našli načine kako ćemo riješiti određena međusobna potraživanja, što će omogućiti realizaciju ovih projekata, da je Vlada Republike Hrvatske uz ovoliko ovih mladih predivnih ljudi ovdje oko nas koji predstavljaju Split kao simbol sportskog uspjeha u Hrvatskoj odmah stala na prijedlog Hrvatskog vaterpolskog saveza uz njihovu kandidaturu da Split postane domaćin prvenstva 2022. I veselim se da smo za tu namjenu osigurali 19 milijuna kuna za organizaciju natjecanja. Okupljenima se obratio i nadbiskup monsignor Marin Barišić. I u današnjem pluralnom društvu često susrećemo ono temeljno civilizacijsko načelo. Svoje drži, a tuđe poštivaj. U sebi je to načelo dobro i potrebno. Važno je poznavati samoga sebe, uočavati drugčijost drugoga i težiti za zajedništvom u različitosti koje obogaćuje. Višeglasje je put veće suradnje, bogatijeg zajedništva, vrednovanja osobe, stručnosti i dobrote u izgradnji zajedničkog nam doma, grada i domovine. Dodijeljene su i nagrade ovogodišnjim laureatima. Prilikom dodjele nagrada grada Splita, Ante Jelaska zaradio je velike ovacije. Ustao je na noge cijeli teatar, premijer Andrej Plenković i svi uzvanici ispratili su pljeskom antifašistu koji je nagradu za životno djelo dobio kao redatelj u splitskom HNK za 50 godina umjetničkog rada na području kazališne i scenske umjetnosti. Nagradu mu je uručio glumac Ratko Glavina koji je vodio svečani program sa svojim unukom Rokom Glavinom. Prije nego vas pozdravim, htio bih vam objasniti, zamolite da oprostite na ome. Malo sam se predano rodio, pa sve se oko mene komplicira i to ćete razumjeti. Dugi je pljesak dobio izborni hrvatske nogometne reprezentacije Zlatko Dalić kojemu je dodijeljena nagrada grada Splita. Poskumno nagrade za životno djelo su dobili Vjekoslav Ivanišević i Zvonimir Puljić. Skupnu nagradu je dobilo društvo dobrovoljnih darivatelja krvi Promet. Nakon svečane sjednice Gradskog vijeća grada Splita u nazočnosti predsjednika vlade Andreja Plenkovića, ministrica regionalnog razvoja i fondova Europske unije Gabriela Žalac i ravnatelj KBC-a Split Julije Meštrović su potpisali predugovor vezano za sufinanciranje pripreme strateških projekata KBC-a Split. Dan grada Splita upotpunjen je potpisivanjem nekoliko razvojnih ugovora. Ministrica regionalnog razvoja i fondova Europske unije Gabriela Žalac i ravnatelj kliničkog bolničkog centra Split Julije Meštrović potpisali su predugovor o sufinanciranju pripreme strateških projekata KBC-a Split u vrijednosti od 17,5 milijuna kuna. Drago mi je ravnatelju da ste danas s nama tu, obzirom na pripremu projekata kroz ovaj predugovor Centar za akutnu medicinu s OHBP-om i Zavod za hitnu medicinu i Centar za specijalističko konzilijarnu zdravstvenu zaštitu. Naravno, ono što je najvažnije, to je usluga naših pacijenata, kako na području Splitsko-dalmatinske županije, ja bih rekla i cijele južne Hrvatske. Poznata je strateška važnost kliničkog bolničkog centra Split i zbog toga je ovaj dan veliki i važan za hrvatsko zdravstvo. Ja zbog toga zahvaljujem prvenstveno premijeru Plenkoviću, hrvatskoj vladi, našem ministru Kujundžiću, ministrici Žalac. Zahvaljujem i našim lokalnim vlastima i u toj jednoj sinergiji, zajedničkom radu, postigli smo ovaj veliki i značajni rezultat. A radi se zapravo o uklopljenosti u strateške projekte kliničkog bolničkog centra Split, gdje mi radimo u različitim aspektima od kliničkog do istraživačkog rada i razvoja ozbiljno i nadam se da ćemo sve to realizirati. Puno vam hvala još jednom na podršci. Isto tako danas upravo
ćemo objaviti i natječaj kroz ITU mehanizam, znači integrirana teritorijalna ulaganja u urbane aglomeracije Split, koji se odnosi na strateški projekt regionalnog transfuzijskog centra, isto tako vrijedan 32 milijuna kuna i mislim da je to sigurno jedan veliki dan za KBC Split. Ministrica Žalac s gradonačelnikom Omiša Ivom Tomasovićem također je potpisala ugovor i to o gradnji biciklističke staze duž obale i šetnice u Omišu. Drugi ugovor, projekt duž obalna biciklistička staza i šetnica u gradu Omišu, koji je financiran isto tako kroz integrirana teritorijalna ulaganja, putem kojeg je Splitu na raspolaganju više od 405 milijuna kuna. Do sada su ugovoreni projekti vrijedni 54 milijuna kuna, nabava 18 novih autobusa, morsko-riječna šetnica, biciklistička staza pod strana Walk and Bike. Kada govorimo o ugovorenosti, onda svakako treba istaknuti 2,3 milijarde kuna na području Splitsko-dalmatinske županije u vrijednosti projekata iz tri operativna programa i programa ruralnog razvoja. Ono što treba isto tako istaknuti je i program za razvoj otoka u vrijednosti od 40 infrastrukturnih projekata ukupne vrijednosti 20 milijuna kuna. Sigurno to nisu zanemarivi projekti. Mi smo dakle kao grad Omiš članovi aglomeracije Split, evo, čuli smo iz ovih izlaganja da raznih izvora financiranja ima, na nama je kao čelnicima lokalne samouprave da pripremamo projekte, da pripremimo projektnu dokumentaciju i naći ćemo načina kako poboljšati život u našim sredinama. Evo, Omiš je primjer gdje ćemo, dakle, kroz ovu duž obalnu šetnicu, odnosno biciklističku stazu, poboljšati ponudu grada Omiša u vidu turizma, ali pripremamo i druge projekte koji su neki su već spremni, čekamo natječaje i neke ćemo pripremiti za iduću godinu. Ministar državne imovine Goran Marić u Dioklecijanovim podrumima potpisao je ugovor o davanju na uporabu Dioklecijanovih podruma gradu Splitu. U Splitu se obilježava 28. obljetnica javnog prosvjeda ispred Banovine i proslave Dana Hrvatske udruge radničkih sindikata. Prisjetilo se hrabrosti i odlučnosti građana Splita za uspostavu Hrvatske države. Ove se godine obilježava 28. obljetnica javnog prosvjeda ispred Banovine i proslave Dana Hrvatske udruge radničkih sindikata. Dana 6. svibnja 1991. godine, prije 28 godina, pred zgradom današnje Banovine, u kojoj se tada nalazila komanda vojno-pomorske oblasti, okupili su se radnici Splitskog škvera, članovi HUS-a, kao predvodnici radnika iz ostalih poduzeća i građana Splita, prosvjedujući protiv neprijateljske JNA. Začetka obrane Hrvatske u ona vremena prisjetio se župan Splitsko-dalmatinske županije Blaženko Boban, te dodao da mu je žao što obljetnica nije međusobno podignuta na još veću razinu. Jer ovaj dan je začetak obrane Hrvatske u ona vremena. Da, ja jesam škversko dijete i ja jesam na neki način sedimentalno vezan za ovaj trenutak i ovaj događaj, jer sam i tada sudjelovao ovdje u tim događanjima i to u prvim redovima bio, ali treba spomenuti kako je i tada zajedništvo i jedinstvo, vodeći računa o okupiranom Kijevu, se podigao Split. Tako i danas o iseljavanju naših mladih ljudi iz Dalmatinske zagore mora se okupiti i Split i Zagreb i svi veći centri. I na taj način pokazati zajedništvo kao što je bilo 90. godina. O borbenosti Hrvata za svoju državu davne 1991. godine kazao je državni tajnik Ministarstva hrvatskih branitelja Ivan Vukić. Sjećam se to kao da je jučer bilo, znači bio sam sudionik tog prosvjeda. Znam da je povod bio okupiranje, odnosno okruženje Kijeva i pogibija hrvatskih redarstvenika u Borovu selu. Hrvatski narod, posebno u ovom području grada Splita, je onda pokazao jednu odlučnost i jednostavno je dalo do znanja da je da su Hrvati spremni boriti za svoju državu po cijenu života. Na tadašnjem prosvjedu ispred Banovine tražen je odlazak JNA iz Hrvatske, deblokada sela Kijeva te uklanjanje cestovnih i željezničkih barikada koje su paralizirale Hrvatsku. 6. svibnja proglašen je danom HUS-a, sada HURS-a, a taj dan je ujedno dan nezavisnog sindikata Brodosplita. Prije 28 godina se dogodilo nešto fantastično, bez obzira što neko to želi sakriti ispod tapeta i tvrditi da to nije bilo bitno. To je prvi početak stvaranja Hrvatske. Ježim se
ali ježim se i na ovakvu hrvatsku podgradnju. Obilježavanje obljetnica javnog prosvjeda ispred Banovine i zajedničko prisjećanje hrabrog početka borbe posebno doživljavaju i dragovoljci Domovinskog rata. Moje emocije i tog dana i danas su jako velike, to se ne more promijeniti. Znači, to je događaj koji obilježava noviju povijest i tog dana, kažu, eto, moje podizanje zastave na pročelje zgrade Banovine da je u stvari počeo Domovinski rat. Tako stručnjaci govori, tako povijest govori, a ja sam ponosan što sam ja, eto, taj koji je ispunio želju tih ljudi, te mase koji su došli ovdje sa zahtjevom da deblokiramo Kijevo, hrvatsko mjesto koje je bilo okupirano, i njihovu želju koja je bila hoćemo zastav, hoćemo barjak. Ja sam se popeo i diga i najsretniji sam čovjek na svijetu. Polaganjem vijenaca ispod središnjeg križa na groblju Lovrinac, svetom misom zahvalnicom te podizanjem zastave Republike Hrvatske na zgradu Banovine, okupljeni su se zajednički prisjetili iskazane hrabrosti i odlučnosti radnika i građana Splita u počecima borbe za slobodu Splita i uspostavu Hrvatske države. Važnost ovog događaja nije pomutio ni manji incident između splitskog aktivista i branitelja. Jutros je krenula nova prometova linija broj 2 koja povezuje zračnu luku Split sa Splitom i to brzom cestom preko obje bolnice. U autobus su uz direktora prometa sjeli čelnici Kaštela. 55 minuta sa 29 stajališta trebalo je novoj autobusnoj liniji broj 2 koja za sada s 8 polazaka u oba smjera prometuje svakim radnim danom od zračne luke do Splita. Velika je ovo novo za sve Kaštelane koji stanuju iznad magistrale jer autobus prometuje brzom cestom, a u Splitu se zaustavlja pored obje bolnice. Ali nama puno ta linija ne znači, onda koji smo u kavi, jedino ovima malo dalje, pa ne mora ići 2-3 km do jedinice, nego imaju odmah ispod na brzoj cesti stanicu koja i vodi svako sat vremena za ugrad, a naročito za đake koji, na primjer, u 7 sati ima autobus, do 7.30 oni su u gradu, u 8 sati je škola, 8 za 10, zavisi kako koja, i to im puno znači. Znači, ušla sam u Kaštel Sućurcu kraj vatrogasnog, pohvaljujem ovo što su uveli ovu liniju jer to mnogo znači, jer živim iznad magistrale i čitav život sam morala ići dole na staru cestu i zato mi je trebalo minimalno 20 minuta, a sad ću sigurno je redovito koristiti. I onda nam je bliže doći, daleko nam je bilo putovati, evo sad iđem vaditi krvu ovdje, sad ću izaći na Firulama. I to mi je baš super. Znači i to. Normalno da budući da poveziva Kaštela sa bolnicom, automatski ljudi koji su prisiljeni ići na preglede u bolnicu mogu koristiti taj autobus, ne moraju koristiti osobna vozila di nema ni parkirati se di, niti ovi taksije. Pogledala sam vozni red, za sad je sve dobro, ali smatram da bi mogli uvesti čak još više. Mislim, bilo bi svakako bolje jer mislim da će svi koji žive iznad magistrale koristiti to prije nego liniju 37. U vožnju novom autobusnom linijom krenuo je i gradonačelnik Kaštela Denis Ivanović sa svojim zamjenicima Jadrankom Matok Bosančić i Grgicom Benutićem. Pa dakle, evo, trebalo je nepuni sat vremena da se dođe od zračne luke ovdje do Sukoišanske. Moram primijetiti da je ovo dosta brže negoli dole donjom cestom Franje Tuđmana. Gledajte, ipak je brza cesta u pitanju. I s druge strane, vamo, kad se ide na bolnicu, je dosta prohodnije, tako da, evo, dakle, u manje od sat vremena se dođe do Splita. Ugovor, mi imamo standardne s prometom, nedavno smo potpisali ovaj novi za tiketing, tako da nema u nas nekog opterećenja novog financijskog u tome smislu. Ja. Dakle, evo, nakon obavljenih razgovora sa gradonačelnikom i njegovim timom u Kaštelima, evo, zadnja 2 mjeseca smo radili na pripremi i provođenju ideje u stvarnost o jednoj liniji koja je povezivala zračnu luku i grad Split, ali jednom novom trasom, a to je, dakle, brzom cestom. Kao što je gradonačelnik rekao, velik broj građana Kaštela gravitira toj brzoj cesti, negdje možda čak i trećina stanovnika, i normalno da je bila potreba već dugi niz godina da se jedna linija takva uspostavi. I evo, danas je početak te linije. Možemo reći, što se tiče tehničkih detalja, ta linija ima 27, odnosno 29 stanica, ovisno u kojem smjeru idete.
da će vjerojatno doći do povećanja i broja stanica. Evo, već na prvoj vožnji smo vidjeli da bi se neka stanica možda trebala još ubaciti. Za sada ima dnevno po 8 polazaka u oba smjera, ali i to je podložno promjenama sukladno interesu koji se pokaže za ovu liniju. Kažem, hoćemo za mjesec dana biti pametniji, pa ćemo eventualno dovesti ovu liniju do povećanja broja polazaka i do povećanja broja autobusnih stajališta. Ono što možemo reći, evo, prva vožnja je trajala od zračne luke do grada Splita, do Sukošanske ulice, negdje 55 minuta. Normalno će trajanje ovisiti o gužvama na ulazu u Split. I ono što je bitno reći da je ovo linija koja povezuje grad Kaštela pa i dijelom građane grada Solina sa Splitom 3, dakle sa našim bolnicama, sa kampusom. Dakle, ovo je linija koja do sada se nije koristila od strane građana Kaštela jer nije takva linija postojala. I evo, ovo je jedan, mislimo, iskorak u pružanju usluge i svim građanima grada Kaštela i poboljšanju kvalitete, evo, njihovog života i, što se kaže, obavljanje svih poslova u gradu Splitu. Pa građani su zadovoljni, pogotovo ovaj velik dio građana koji živi iznad magistrale, njima ovo puno pogodnija priča, dosta im je pogodnije jer imaju direktnu liniju upravo do Firula i Križina, tako da su zadovoljni. Jedno što su još nametnuli da je sad na redu voda i još im to moramo ispuniti. Eto ga. Narednih dva tjedna će se analizirati potrebe putnika na liniji broj 2. Recimo za doći u 7 sati na posao u Split, znači nešto prije 6 sati bi jedna linija trebala krenuti, tako da evo, uskladit će se sve u narednih 10-15 dana. Vožnja prvoga dana novo uspostavljenom linijom bila je besplatna za sve putnike u oba smjera. Započeli su upisi za jasličke i vrtičke programe Dječjeg vrtića Cvrčak Solin za pedagošku godinu 2019. i 2020. Koliko se djece planira upisati te što je sve potrebno za upis, doznali smo od ravnateljice Anđele Bijuk. 2. svibnja su počeli upisi za jasličke i vrtičke programe Dječjeg vrtića Cvrčak Solin, koji će trajati sve do 15. svibnja. Ove godine se planira upisati 260 djece, a u zahtjev za upis djeteta roditelji moraju priložiti i sljedeće dokumente. Dakle, osim ove osnovne dokumentacije, kao što je rodni list, preslika osobnih iskaznica, potvrda o sistematskom obavljenom pregledu, zahtjev za upis, onaj ko se želi upisati u primarne 10-satne boravke, koji su uvjetno rezervirani za roditelje koji rade, trebaju donijeti potvrdu od radnopravnom statusu kako bi potvrdili svoj radni status i kako bi imali prioritet pri upisu. Ove godine upisi se zbog nedostatka kapaciteta neće vršiti u 10-satni program nekoliko dječjih vrtića. Postoje jedni vrtički, ne kuće, nego postoje programi 10-satnog boravka koji su uvjetno nekako kapacitirani sa prelaskom djece iz jaslica u taj boravak. Tako da dječji 10-satni boravak iz Vjeverice, dječje kuće Vjeverica, 10-satni boravak iz dječje kuće Jadro također ne primamo jer smo popunili kapacitete sa jaslicama, odnosno djecom iz jaslica. Unatoč velikom broju upisane djece, jedan dio njih će i ove godine ostati neupisan. Vjerujem da će to još biti iduću pedagošku godinu, naime, evo, sa zadovoljstvom mogu reći da je završen postupak javne nabave i da, evo, upravo danas smo imali jedan koordinacijski sastanak sa izabranim izvođačem radova, voditeljem projekta, nadzornim inženjerom i idući tjedan bi trebali započeti i formalno i službeno radove na izgradnji novog vrtičkog centra u naselju Priko Vode. Što se tiče drugog vrtića, vrtičkog centra u Rupotini, pripremamo građevinsku dozvolu, očekujemo građevinsku dozvolu, pripremamo još jednim manjim dijelom imovinsko-pravne odnose, rješavamo i vjerujemo da ćemo, kao što smo i planirali, pred kraj godine, negdje u 10. mjesec, započeti s radovima na tom vrtiću. Evo, mogu samo zahvaliti prije svega roditeljama na strpljenju koje svake godine iskazuje. Vjerujemo da ćemo ipak veliki broj djece upisati i ove godine, posebno zaposlenih roditelja, što je iznimno važno. A evo, realizacijom ovog projekta, za kojeg čvrsto vjerujemo, rok izvođenja je 15 mjeseci i vjerujemo da ćemo, neće biti nekih nepredviđenih događanja i da će se doista u predviđenom roku završiti vrtić i da će sljedeće pedagoške godine, ne ove koje dolazi, nego 2020. godine, doista jedan veći broj djece imati mogućnost upisati u taj novi dječji vrtić. U dječjem vrtiću Priko Vode djelovat će 6 odgojnih skupina, a u sklopu njega biti će izgrađene i 4 učionice za razrednu nastavu osnovne škole Kraljice Jelene, koja broji gotovo 1000 učenika. Preko 1000 djece broji i dječji vrtić Cvrčak, koji ove godine nudi bogat program za mališane. Vrtić nudi stvarno širok
širok program. To su naši svi specifični programi, kraći koje imamo, bilo da su integrirani, bilo da su u poslijepodnevnim boravcima. Kao tako verificirani programi od Ministarstva odgoja i obrazovanja, imamo engleski program, folklor, imamo sportski program. Na početku pedagoške godine roditelji će se moći informirati o svim programima i djecu u njih uključiti shodno njihovim željama i afinitetima. Već devetu godinu za redom udruga Kaštelanska organizacija mladih KOMA realizirala je Kaštel Mali, smotru dječjeg stvaralaštva i folklora. Tijekom 10 dana koliko traje Kaštel Mali, smotra dječjeg stvaralaštva Kaštela i smotra dječjeg folklora Splitsko-dalmatinske županije, stotine djece i mladih svake godine dupkom napune dvoranu kina Sveti Juraj u Kaštel Sućurcu. Drago nam je da smo uspjeli dogurati do te brojke 9, evo, nadamo se jubilarnom 10. dogodine. Kaštel Mali kao smotra je osnovan sa namjerom da se svoj djeci Kaštela, ali i šire Splitsko-dalmatinske županije, pruži prilika da pokažu svo bogatstvo svog dječjeg stvaralaštva. Dakle, sve ono što kroz godinu pripremaju sa svojim voditeljima, sa svojim učiteljima, da pokažu ovdje. Mi im osiguramo zaista veliku produkciju, male poklone i jednu veliku, veliku dobrodošlicu koju svakako rado dajemo. Popularnost ove manifestacije svake godine u porastu. Projekt je na moju veliku radost zaživio, postao je dio godišnjeg planiranja svih udruga s kojima surađujemo godinama, s nekima gotovo u kontinuitetu svih 9 godina. Djeca mu se raduju, djeca guštaju kad dođu ovdje, to je ono što je najvažnije. U prosjeku imamo oko 500 izvođača na pozornici, a preko 2000 ljudi u gledalištu u svim našim zbivanjima i to je ono stvarno što nam je zaista, zaista drago i smatram da smo uspjeli. Županijska smotra dječjeg folklora Splitsko-dalmatinske županije u sklopu projekta Kaštel Mali organizirana 7. put za redom. Ovo je velika, velika radost za svu dječicu koja su danas ovdje. Svaka organizacija koja se bavi odgojom i obrazovanjem djece, a pogotovo ona koja se bavi odgojom i obrazovanjem djece na način da uključuje sve moguće njihove sposobnosti i kreativnost, a između ostaloga i razvija njihove motoričke sposobnosti, njihove kreativne, umjetničke, je u svakom slučaju dobrodošla. Smotra dječji folklorni grupa Dica i tradicija centralno je događanje ovogodišnje Kaštel Malog. Svjesni smo toga da suvremeno doba ovakvo kakvo jest, oduzima nam jako puno od naše tradicije. Tradicija je nešto, jedan dio kulture koji nas jednostavno tvori tim što jesmo i ako dopustimo da se ona izgubi, a izgubit će se rapidno ukoliko to ne prenesemo na nove generacije, onda imamo veliki problem. Iz tog razloga bilo koja aktivacija djece unutar kulturno-umjetničkih društava, pa samim tim u folklornim sekcijama, bez obzira da li plešu, pjevaju, igraju se, oživljavaju svoje običaje koje su ostale u njihovim nativnim zajednicama, malim, ruralnim zajednicama odakle dolaze ili urbanim iz kojih su došli, je nemjerljivi plus za svaku zajednicu, naravno onda i za našu županiju, a samim tim i za Hrvatsku cijelosti. Djeca su uživala nastupajući, ali i prateći nastupe svojih prijatelja iz drugih kulturno-umjetničkih društava. Mislim i cjelokupna, taj folklorni život je vrlo bitan za djecu, osim naravno sporta i čime se sve što treba djeci za uzrastanje. Mislim da su i ovakvi događaji bitni jer ovdje djeca zapravo doživljavaju tu jednu tradiciju, tu jednu povijest Hrvatske kroz ta umjetnička djela plesanja, igrokaza, recitiranja, pjesama, sviranja, gdje se djeca jedno s drugom upoznaju iz svih krajeva Hrvatske, gdje se spajaju i livo i desno i sjever i jug i nema razlika, jednostavno djeca se osjećaju nekako domaćom sferi, tako se odgajaju. Da niste bili dio toga da bi izgubili jedan veliki smisao u životu. Tijekom ovogodišnjeg Kaštel Malog svi zainteresirani mogli su uživati u brojnim predstavama za djecu i mlade. Do sada smo imali dvije kazališne predstave za djecu osnovne školske i vrtičke dobi. U subotu smo imali veliku smotru u dvije predstave jer 350 djece je nastupalo samo u subotu, 180 na smotri folklora u petak, a čekaju nas još dvije predstave, Kaštelansko kazalište Krijesnica u srijedu i u sljedeći četvrtak Sinjsko pučko kazalište i naše Kaštelansko dječje kazalište Škatula, pa evo pozivamo sve koji su zainteresirani da nam dođu. Ulaz na sve predstave, smotre dječjeg stvaralaštva i folklorne smotre koje su organizirane u sklopu Kaštel Malog je besplatan. Djeca uživaju u svakoj izvedbi, a pljesak mnogobrojne publike kod njih izaziva nevjerojatnu sreću. Još jednom podsjetimo na teme dana. Na svečanoj sjednici Splitskog gradskog vijeća nikada veći broj visokih uzvanika.
Nakon svečane sjednice potpisani važni dokumenti za razvoj Splita, ali i Omiša. U sklopu proslave Dana grada Splita obilježena je i obljetnica javnog prosvjeda ispred Banovine. Poštovani gledatelji, pratili ste vijesti televizije Jadran. Lijep pozdrav te ostanite i dalje uz naš program.